Ispred zagrebačkog autokluba INA Delta ponovno je veliki izazov. U periodu od 6. do 9. lipnja vrijedni deltaši odradit će čak dvije automobilističke priredbe. Prvi je na redu svima dobro poznati INA Delta Rally, čije 45. izdanje kreće svečanim otvaranjem i startnom ceremonijom na glavnom zagrebačkom trgu. Tako je, da, ove godine se nakon dugo godina vraćamo na trg sa ceremonijalnim startom. On će biti u četvrtak u 8 sati na večer. Prije toga će se odviti tehnički pregled i verifikacija. Isto tako na trgu će biti i podjela nagrada glavnih na kraju relija. Natjecateljski dio programa počinje u petak, 7. lipnja, na uvijek atraktivnoj lokaciji kod INA-ine zgrade u Zagrebu. U petak imamo shakedown prije podne, a poslije podne je start relija službeni u 5 sati i 1 minutu i prvi brzinac starta kod INA-ine zgrade u 17 sati i 14 minuta. Nakon toga naši natjecatelji odlaze na Dugo Selo, na dva brzinca, tamo će se voziti preko atraktivnog Martin Brega, tamo isto očekujemo puno publike i dobre brzince. I nakon toga se vraćaju u Zagreb, u 9:30 je drugi poseban brzinski ispit kod INA-ine zgrade. Petak je na neki način namijenjen gledateljima gdje se na jednom malom prostoru puno toga događa i gdje se može puno toga vidjeti. Zato ih pozivam da dođu na kod INA-ine zgrade u 17 i kasnije po noći, to će biti atraktivno, a naravno i na Martin Brego gdje će to kao i svake godine biti popraćeno sa dosta gledatelja. Jer je na relativno malom prostoru se puno toga vidi, a sve prolazi kroz Martin Breg. U subotu akcija seli na poznate sljemenske brzince. U 10 sati kreće prvi prolazak trima brzincima, Sljeme, Laz i Šestine. Subota starta u 10 ujutro iz Blizneca, gdje se vozi prema Pili i nakon toga natjecatelji odlaze do Laza, odvezu brzinski ispit na Lazu i vraćaju se opet u Bliznec i voze na zagrebačku stranu u Šestinama završe. Vraćaju se u servis i voze još jedan takav krug. U subotu dolazi do izražaja onaj pravi reli jer su brzinski ispiti jako dugi, zahtjevni, treba Sljeme prevesti, a publika nam se nađe gore kod željezničara da ima 4 prolaza i tu se može puno toga vidjeti. Reli je ukupno dugačak 400 km, od čega 157 km otpada na 10 brzinskih ispita. Reli se boduje za FIA Europski Reli Trofej, FIA RGT Cup, Alpe Adria Reli Cup, Prvenstvo Hrvatske, Prvenstvo Slovenije, a ima i status kandidata za Europsko reli prvenstvo sportskih automobila. Na listi prijava našlo se 85 posada iz 8 europskih zemalja. Glavni favoriti za ukupnu pobjedu mogu se pronaći među 8 posada s automobilima R5 specifikacije. Tu je prošlogodišnji pobjednik Čeh Bisaha, aktualni prvak Hrvatske Kristijan Hideg, prvak Slovenije Rok Turk, Mađari Kovač, Puškadi i tako dalje. Zanimljivo će biti i u klasi pogona na dva kotača gdje ponovno imamo Juraja Šebalja s Toyotom, Williama Prodana s Renault Clio-om, Nika Pulića s Opel Adamom i mnogo drugih vozača iz Hrvatske i susjednih zemalja. Od istaknutih pokrovitelja natjecanja spomenuti treba Prvenstveno grad Zagreb i našeg počasnog pokrovitelja gospodina Milana Bandića, našeg generalnog sponzora INA-u, grad Dugo Selo, županiju, pa između ostalog i Zoološki vrt koji nam sudjeluje sa balama sjena za šikanu. Svim ljubiteljima oktana upućen je poziv da dođu na reli, ali da vode računa o sigurnosti. Sve ćemo označiti gdje smije, gdje ne smije, sa trakama, sa raznim drugim obilježjima, kako bi publiku pozorili da ne idu tamo di oni misle da to može. Onog trenutka kad vozač izgubi kontrolu nad automobilom, onda niko ne gospodari i niko ne zna kuda će taj automobil ići, tako da molim publiku da poštuju ljude i upute koje će im biti dane na mjestu gdje će se nalaziti. Ciljna ceremonija održat će se također na glavnom zagrebačkom trgu u subotu u 19 sati. Sljedećeg dana u nedjelju 9. lipnja
U Dubravi kraj Vrbovca autoklubina Delta organizira natjecanje prvenstva Hrvatske u autoslalomu. Biće to drugo natjecanje sezone. Jedna stvar je zagarantirana, bit će to sadržajan automobilistički vikend u Zagrebu i okolici. Medijsko praćenje omogućuju Uber, Kamgrad, Automatic Service i Kreator TV.